Četvrto pitanje. Sanjala sam ime svog još nerođenog sina. Jedno pitanje koje se počesto zna postaviti, a to je nekada žene, da li u iščekivanju, da li u radosti što će dobiti prinovu, sanjaju dijete koje će roditi i sanjaju ime kao koje bi trebali naditi svome djetetu, pa je pitanje da li je to obaveza. Ako primjer radi žena, putem ultrazvuka se utvrdi da nosi muško dijete. I sanja u snu da će roditi muško dijete i sanja u snu da treba naditi ime Ahmed ili Mustafa ili tako dalje, ili Hasan ili Husein ili nešto slično tome. Da li je obavezujući? Nije obavezujući. U islamu snovi nisu izvor, znači šerijata, nisu izvor islama, nisu izvor propisa. Tako to što je insan vidio u snu, može naditi. Ako mu se to ime sviđa, može to ime i naditi, ali nije to obaveza. Znači, ako se desi da žena bude trudna, nosi muško dijete ili žensko dijete, potom sanja u snu da treba da nadi određeno ime svome novorođenčetu, ako joj se to ime sviđa, može da ga dadne, ali nije, znači, obaveza da to uradi. Nadam se, ako Bog da smo razumjeli.